Dame i gospodo, sabornica je prazna. Dva kluba su se javila za raspravu, a ja sam jedina pojedinačna rasprava. A tema je institucija i ljudi naravno koji u njoj rade, o kojoj ovise cijene u Hrvatskoj. Dakle, standard hrvatskih građana. Neki dan se raspravljalo o drugoj instituciji, o ljudima koji u njoj rade, DORH. Sabornica je bila krcata. I to je slika današnje političke scene. Kada je riječ o hrvatskim građanima, to nikoga od političkih aktera očito ne zanima, a kada je u pitanju njihova vlastita koža i njihov osobni interes, onda se naravno galami, urla i vrišti. Mogla bi se osvrnuti na 600 čuvenih stvari od lažne oporbe i vladajućeg predlagatelja, ali samo ću reći dvije stvari. Vi se hvalite time da u toj korumpiranoj, očito korumpiranoj, ali definitivno blokiranoj instituciji, da postavljate opet ljude koji su provjereni, a lažna oporba to pozdravlja i hvali. A što se tiče ovih predmeta, gospodin Tušek koji ste spomenuli, agencija nije pokrenula postupak, točno, to je problem. A što se tiče Dodlek, kada su počeli postupak pokretati? 2024. nakon koliko dopisa i koliko mjeseci? No krenimo redom. Dakle, ako govorimo o dostignućima, postoji nešto što se zove civilizacijsko dostignuće, dakle spoznaje koje prije nisu bile poznate ili prihvaćene, a koje je društvo uvažilo kao standard ponašanja ili djelovanja. Tako danas nigdje nema dvojbe o tome da se uspješno gospodarstvo može temeljiti isključivo na funkcionalnom tržištu koje slijedi logiku ponude i potražnje. I da je za taj tržišni red postoji naravno tijelo koje skrbi da se ta tržišna pravila poštuju. U Hrvatskoj se to tijelo zove Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja. Međutim, nedvojbeno je da upravo u Hrvatskoj karteli otvoreno djeluju, to jest da se pojedine tvrtke dogovaraju kolike će biti cijene pojedinih proizvoda ili usluga. Sljedeći primjer dokazuje do koje razine seže bezakonje u Hrvatskoj za koje zna i koje štiti Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja. Jedan inženjer građevine s godinu dana radnog staža koji je bio odličan student imao je loše uvjete rada u jednoj tvrtki u Zagrebu. Tražio je novi posao, imao je razgovor za isti u jednoj većoj građevinskoj tvrtki gdje su mu ponudili 50 eura veću plaću. Ali rekli su mu da će najprije tražiti suglasnost od njegovog trenutačnog poslodavca. U prijevodu, ovo je oblik robovlasništva u kojem zaposlenik nema pravo na slobodan odabir radnog mjesta, a poslodavci se međusobno dogovaraju kako će ga tretirati i koliku će mu plaću plaćati. Dakle, ovo je klasični kartel i dogovaranje na tržištu protivno zakonu. Mi općenito u području građevine imamo kartel i to javni. Mi na natječajima u Hrvatskoj imamo cijene građevinskih radova visine gotovo kao u Njemačkoj, a plaće u Hrvatskoj su na razini Afrike. Jer pojedine građevinske tvrtke se dogovaraju tko će se na koji natječaj javiti ili dogovaraju cijene tko će koji natječaj dobiti. To je dovelo do toga da je u građevinskom sektoru nije nastala istinska tržišna konkurencija, a posljedica toga je da imamo katastrofalnu kvalitetu izvođenja radova i dramatično loše uvjete rada u građevinskim tvrtkama. U Hrvatskoj je gotovo uobičajeno da na novo obnovljenim cestama nakon godinu, dvije dana apsolutno šahtovi propadaju, a nakon 5 godina te ceste postaju toliko oštećene kao da vozite makadamom. Jer kako postoji suspenzija tržišta u građevinskom sektoru, tako postoji i protupravno djelovanje, primjerice građevinskog nadzora koji dopušta da se krade na materijalu ili da se radovi ne izvode po projektima. Istovremeno imamo cijene, kao što sam navela, na europskoj razini, a plaće građevinskih inženjera i arhitekata su besramno i sramotno niske. S posljedicom da naš inženjer i građevinski radnik ide u Njemačku, a da Hrvatska uvozi radnu snagu iz Šrilanke, Nepala i ti ljudi izloženi su nehumanom izrabljivanju i maltretiranju. Dakle, nered na tržištu potiče nemoral, potiče neprofesionalizam i nanosi sve veću štetu žiteljima te države. Jer ako se 5 poduzetnika dogovore za pojedino područje kolika će biti cijena jaja, mrkve ili cijena izvođenja građevinskih radova, onda oni mogu raditi što ih je volja i zarađivati koliko se sjete. Mi u Hrvatskoj imamo, kao što sam to već i nekoliko puta navela, 4 proizvođača jaja i posljedica dogovaranja cijena jest da pakiranje od 10 jaja plaćamo duplo više nego u Njemačkoj. A kolike su plaće u Njemačkoj?
Mi u Hrvatskoj imamo dogovaranje trgovačkih centara koji su stvorili stanje da je niz proizvoda čak upola jeftiniji u jednoj Njemačkoj, Češkoj, Slovačkoj nego u Hrvatskoj. Spominjala sam kremu za ruke koja je u Hrvatskoj 6 eura, a u Njemačkoj ili Mađarskoj košta 3 eura. A nepoštene trgovačke prakse za koje je Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja također zadužena, u Hrvatskoj su svakodnevna pojava. Slučaj kada je, a to ste isto spomenuli, Vujnovac izbacio s polica Konzuma međimurskog proizvođača krumpira Dodleka plastični je primjer nepoštene trgovačke prakse, ali i kaznenoga djela. Kaznenoga djela, dame i gospodo. Što je agencija učinila? Ništa. Onaj tko blokira institucije, on radi protiv države, jer državne institucije su kao sobe u jednoj kući. Ako jednu po jednu onesposobljuješ za život, onda ćeš u potpunosti kad-tad urušiti i uništiti cijelu kuću. Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja je jedna od institucija koju se blokira kako ne bi provodila zakone s jednim jedinim ciljem, omogućavanje gramzljive zarade nemoralnim i korumpiranim pojedincima i tvrtkama izravno nanoseći štetu ogromnoj većini hrvatskih građana. Kao što je ova agencija blokirana, tako je blokiran i DORH, i Državni inspektorat, i HNB, i HANFA. Dakle, oni koji blokiraju institucije, a to su vladajuće strukture i vladajuće stranke, dame i gospodo, u zadnjih 20 godina, jesu u pravnom smislu ne samo korumpirani, već su i veleizdajnici. Jer razaranje pravnog poretka i blokiranje državnih institucija razara hrvatsko društvo i urušava socijalni sklad Republike Hrvatske. Ali ja vam poručujem da će i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, to jest njezino vodstvo, te sve druge blokirane institucije morati odgovarati zbog neprovođenja zakona u hrvatskoj državi. Jer Hrvatska je bogata država i svi problemi koje hrvatski građani imaju uzrokovani su lošim i protupravnim upravljanjem. Jer čelnici ovih institucija, ovih blokiranih institucija jesu u zoni počinjenja kaznenoga djela jer ne provode ono što im zakon nalaže. A zakon logike upućuje na to da to čine zašto? Jednostavno, ili su ucijenjeni ili su korumpirani, trećega nema. Zato moraju biti svjesni da će odgovarati zbog navedenoga. I nek se ne zavaravaju, u Hrvatskoj ćemo uspostaviti vladavinu prava u kojoj su svi jednaki pred zakonom i u kojoj se odgovara za učinjeno i za izgovoreno. I grdno se svi skupa varate ako mislite, a kad kažem vi, mislim i vi samoproglašene desnice i vi samoproglašene ljevice, da ćete Hrvatsku zauvijek držati u mraku. Nećete. Nećete, jer hrvatski građani su vas prozreli. Ni lijevo, ni desno, već pravedno. Uredit ćemo Hrvatsku. To vam jamčim. Imamo jednu repliku kolege Tušeka. Evo, nakon što je kolegica Krišto održala svoj predizborni govor, opet za govornicom Hrvatskog sabora, ona naravno ništa ne zna niti o stanju u hrvatskom gospodarstvu, niti o stanju u hrvatskom građevinskom sektoru, niti o stanju u hrvatskoj arhitektonskoj struci, građevinskoj struci, prehrambenoj proizvodnji, apsolutno ona o tome ne zna ništa. Ona je stručnjak i ekspert za reprodukciju napisanih govora i za teoriju duboke države. E sad, u kojoj mjeri će to netko valorizirati na izborima, ja bih stvarno htio vidjeti koji su to pametni građani koji će podržati ono što ona govori. Kolegice Krišto, kao i obično blatite, sada kad bi trebali na pamet, bez da čitate ovaj tamo svoj ekspoze, reći koji su zakoni temeljem kojeg radi ova institucija, vjerojatno to ne biste znali. Kad bi vam rekao da nabrojite 4 građevinske kompanije, vjerojatno ne biste znali, ali znate difamirati, klevetati i blatiti. Čestitam. Odgovor poštovane zastupnice Vidović Krišto. Gospodine Tušek, dakle vi meni govorite o znanju.
Vi ste svoje znanje pokazali pred cijelom hrvatskom javnošću, vi osobno kroz korupcionašku aferu zbog koju ste morali odstupiti u svojoj županiji, a vaša vladajuća struktura pokazuje znanje na svim tim razinama koje ste naveli i rezultat je što? Rezultat vašeg znanja je 500 000 ljudi koji su pobjegli iz Hrvatske od vaše nepravde, a vi uvozite radnu snagu koju ovdje izrabljujete. To su činjenice i fakti. Kada vi govorite da ja lažem, da govorim neistine, pa dajte nešto argumentirajte. Dajte nešto demantirajte. I jučer sam vas na odboru pozvala. Osnujmo međunarodno povjerenstvo koje će utvrditi činjenice. Evo vam papiri, vi ih pročitajte ako imate snagu pogledati istinu u oči, ali nemate jer postoji gradacija koja kaže muljatori, manipulatori, prevaranti i vi iz vladajućih elita koji lažete svoj narod besramno, a pritom ga još i pljačkate. I zato ćemo vam stati na kraj. Naravno i to što ste sad rekli vezano za mene osobno je notorna laž, jer tako nije uopće bilo, a to su potvrdile institucije, ali to je totalno nebitno. Ako je to vama bitno, ok, vi se bavite time. Ja vam tvrdim, kolegice Krišto, da kada vi govorite na ovakav način o udruživanju građevinskih kompanija u Hrvatskoj, u trenutku kada u Hrvatskoj nema niti dovoljno građevinske operative da podnese investicijski ciklus koji Hrvatska u ovom trenutku ima, da totalno ne razumijete uopće materiju o čemu govorite. Pogotovo kada govorite o plaćama građevinskih inženjera, jer ja znam ozbiljno kako se plaćaju ljudi u nas. To nije bila to su gluposti. Povreda Poslovnika, pa dobijate opomenu. Kolegica Vidović Krišto je ponovo digla povredu Poslovnika. Članak 238. vrijeđanje. Vi kažete da lažem. Što ja lažem? Jeste li vi dali ostavku iz razloga koji ste sami naveli? Jeste. Ja to nisam izmislila, to ste vi rekli. A što se tiče ovih podataka što ste sad naveli sa područja građevinskog sektora u Hrvatskoj, točno, to su rezultati jer ste vi razorili tržište. Pa zašto su vam pobjegli radnici iz Hrvatske? Zato što ih vi izrabljujete. Zato što Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja blokirate i blokirate Državni inspektorat koji vodi notorni korumpirani Andrija Mikulić. Što su rezultati? Razoreno tržište. Dobro, zato ćemo tome stati na kraj i pomesti vas, jer to ste jedino zaslužili i učinit ćemo vam uslugu. Pa vam dajem opomenu. To je treća. Povredu Poslovnika digla je i kolegica Maksimčuk. U čem je povrijeđen Poslovnik? Hvala lijepo. 238. Poštovani potpredsjedniče. Nažalost negativan utjecaj se brzo širi ovom političkom arenom. Kolegica je svakodnevno provocira, manipulira, laže i obmanjuje našu javnost vezano za puno toga što je učinila i što čini ova Vlada, što ona nikada neće imati priliku naravno niti sudjelovati, niti pomagati koliko to mi radimo. Dobro, ni to nije bila povreda Poslovnika. Ako sam nešto krivo rekla, što sam krivo rekla? Dajte argument. Molim vas, nemojte sa mjesta.